Uspjeli smo očuvati stabilnost i sigurnost u Hrvatskoj. Više struko smo podizali plaće i mirovine i socijalna prava naših građana. Međutim, sada je važno ići dalje. Bitno je na ovim izborima izabrati ljude koji su ozbiljni, odgovorni, ne avanturiste, ne one koji misle da će samo bukom i agresijom moći voditi zemlju. Traži se ozbiljnost, imamo još puno posla, napravili smo značajne pomake, ali treba podignuti i dalje standard. U iduće 4 godine želimo podići plaću prosječno 1600 eura, mirovinu na 750 eura. Želimo isto tako podržati mlade obitelji i sve majke dobit će godinu dana radnog staža, odnosno mirovinskog, za svako novorođeno dijete. Ovdje u poljoprivredi želimo staviti u funkciju 50.000 hektara neobrađenih površina i želimo još za 20% podignuti sveukupnu vrijednost hrvatske poljoprivrede. Da li ima kakvih prepreka u ovoj kampanji? Kako mislite prepreka? Pa da li neko općenito možda bi mogao nadmašiti HDZ i vas kao kandidata? Pa gledajte, mi se, kao što sam kazao, borimo našim postignućima i našim programom i vrijednostima koje zastupamo. Ima onih koji misle da samo destrukcijom, agresijom, bukom mogu ostvariti rezultate, ali ja sam siguran da to nije tako i da bi nešto ozbiljno izgradili moramo prvo imati dobru volju, moramo biti pozitivni, moramo htjeti graditi. Neki to ne rade na taj način, ali nismo opterećeni njima. Mi želimo u kontaktu s našim ljudima, s našim građanima, shvatiti što njih muči, što bi oni htjeli da bude bolje i to je naš program. A ovi koji pričaju, svi laju, karavane prolaze, poznata izreka.